Lijep pozdrav. Zadnji je čas za ove planete spas. A da bi je spasili, ne smijemo je zagrijavati, prirodu uništavati i smećem gušiti. Situacija je ozbiljna. Zbog globalne promjene klime, uzrokovane globalnim zagrijavanjem koje postupno zagrijava zemljane površine i najniže slojeve atmosfere, te uzrokuje učinak staklenika. U svrhu zaštite poduzimaju se razne mjere, a jedna od njih je zamjena pogonskih motora na vozilima pogonjenim fosilnim gorivima. Ti napori daju rezultata. Cestama se sve više kreću vozila s motorima na električni pogon. Nešto jako malo i vozila pogonjeni vodikom. Pa tu su razne hibridne kombinacije. Pohvala za sve koji sudjeluju u tim projektima. Sada kada smo kod cestovnih vozila, svakako treba napomenuti da se za spas planeta može jako puno napraviti i organizacijom prometa i prijevoza putnika. Prihvatljivim javnim prijevozom mogu se privući putnici i smanjiti individualni prijevoz osobnim vozilima. Zatim, promet treba tako organizirati da nema zastoja, gužvi i nepotrebnih čekanja. Nažalost, Hrvatska sa svojom direktnom naplatom cestarina na autocestama nepotrebno stvara prometne kolone dugačke i do 10 kilometara. Motori vozila u tim kolonama se ne gase. Uključene su ventilacije i klima uređaji. Troše se velike količine fosilnih goriva. Zagađuje se atmosfera. Jednostavnom promjenom režima naplate, u naplatu bez zaustavljanja, problem bi bio riješen. Riješen je i u svim susjednim zemljama. Hrvatske autoceste uglavnom su državno vlasništvo i odgovornost za njihovu lošu organizaciju snosi Vlada Republike Hrvatske. Istovremeno, ta hrvatska vlada sufinancira nabavku električnih vozila, što je za svaku pohvalu, ali ne mijenja zastarjelu, štetnu i opasnu tehnologiju naplate autocesta. Više štete naprave nepotrebna čekanja kod naplate cestarine nego što je korist od subvencioniranih električnih automobila. Stoga se hrvatska vlada ne može hvaliti da je ekološki osviještena. Ne znam u kakvom su odnosu ekologija i ratna industrija. Da li su vojna vozila pogonjena električnim motorima, recimo tank na električni pogon ili recimo električna raketa dugog dometa. Bojim se da smo kao stanovnici planeta Zemlje jako, ali baš jako zakazali. Već više od 2 godine gledamo ratna razaranja u Ukrajini. Ne da taj rat nismo uspjeli zaustaviti, nego nam se dogodio i rat u Palestini. Dok zaraćeni narodi rataju, ostatak svijeta podržava jednu ili drugu zaraćenu stranu i istovremeno šalje humanitarnu pomoć i sredstva za još veća razaranja. Jedino rješenje je trenutno zaustavljanje svih ratnih aktivnosti i rješavanje problema razgovorom. Pa ljudi smo, razgovarajmo. Ljudska patnja, ljudski život vredniji je od bilo kojeg teritorija. Što znači životom braniti državu kada pogineš
ili si nakon rata zbog ekonomske i političke situacije prisiljen iz te države iseliti. Ostaju lijepa, prazna sela i gradovi i puno grobova za heroje koji su život za domovinu dali. Ostaju i uživaju oni koji su, dok su heroji ratovali, domovinu pljačkali. Prvenstveno je potrebno zaustaviti utrku za enormnim profitima. U tim utrkama igrači igraju prljavo. Bogatstvom stječu moć, a moć koriste za stjecanje još većeg bogatstva. Rezultat moći je utjecaj na vladu i pravosuđe. Države s takvim vladama nisu demokratske i građani se u njima ne osjećaju sigurno. Zbog moći i profita pokreću se ratovi, otimaju teritoriji, prisvajaju prirodna bogatstva. Prirodna bogatstva moraju biti dostupna svim građanima planeta. Svi građani svijeta moraju imati pravo na rad i pravednu nagradu za taj. Ne smije se dozvoliti enormno bogaćenje pojedinaca. Upravo su ti prebogati kleptomani najveća opasnost za planet i čovječanstvo. Mora se iskorijeniti glad i siromaštvo. Zaustaviti moćnike mogu samo građani na način da vlast preuzmu vlade građana od korumpiranih vlada pohlepnih kapitalista, te da se zakoni prilagode građanima. Prosječni građanin zaokupljen je svojom obitelji, poslom, obvezama, zabavom i kao takav idealna je meta kapitalističke propagande. Putem medija građanima se diktira što da rade, jedu, piju, kako da žive. I ono posebno kada dođu izbori za koga da glasaju. Omiljena meta propagande su vjernici i ljubitelji domovine. Njih je lako omanuti. Vješta laž o ugroženosti vjere i domovine pokreće te skupine u rad za obranu njihove svetinje. A da bi obranili svetinju, glasat će i za crnog vraga. Upravo zahvaljujući takvoj medijskoj propagandi, Hrvatskom već godinama vladaju Plenki, Zoki, Kolinde, Njonje i slične štetočine. Ali tako je skoro u svim kapitalističkim zemljama. Bira se govno omotano u celofan moćnih pojedinaca i interesnih skupina. Kad pogledamo povijest, vidimo da ništa nije vječno. Sve ide do neke granice. Kada se prijeđe ta granica, ugrožena većina vraća svijetu normalno. Ostaje nam čekati da se čaša prelije, pa da narod revolucijom osigura jednakost. A onda, gospodo, uzalud vam sva moć, novac, jahte, avioni, dvorci. Hvala.